Priče Salamunove Glava prva Priče Salamuna sina Davidova, cara Izraelova, da se poznaje mudrost i nastava, da se razumiju riječi razumne, da se prima nastava u razumu, u pravdi, u sudu i u svemu što je pravo, da se daje ludima razboritost, mladićima znanje i pomnivost. Mudar će slušati i više će znati, i razuman će steći mudrost da razumije priče i značenje riječi mudrih ljudi i zagonetke njihove. Početak je mudrosti strah gospodni. Ludi preziru mudrost i nastavu. Slušaj si na nastavu oca svojega i ne ostavljaj nauke matere svoje, jer će biti vjenac od milina oko glave tvoje i ogrlica na grlu tvom. Sine moj, ako bi te mamili griješnici, ne pristaj. Ako bi rekli, Hodi s nama da vrebamo krv, da zasjedamo pravome ni za što. Proždrijećemo ih kao grob žive i svekolike kao one koji slaze u jamu. Svako jako ga blaga dobit ćemo, napunit ćemo kuće svoje plijena. Bacašeš ždrijep svoj s nama, jedan će nam to bolac biti svima. Sine moj, ne idi na put s njima čuvaj nogu svoju od staze njihove, jer nogama svojim trče na zlo i hite da proljevaju krv, jer se uzalut razapinje mreža na oči svakoj ptici. A oni vrebaju svoju krv i zasjedaju svojoj duši. Taki su putovi svih lakomih na dobitak, koji uzima dušu svojim gospodarima. Premudrost viče na polju, na ulicama pušta svoj glas. U najvećoj vredi viče, na vratima, u gradu govori svoje besjede. Ludi, dokle ćete ljubiti ludost? I podsmjevačima, dokle će biti mio podsmijeh I bezumni, dokle će mrziti na znanje? Obratite se na karanje moje. Evo, i zasuču vam duh svoj, ću vam riječi svoje. Što zvah, ali ne htijeste. Pružah ruku svoju, ali niko ne mari nego ste svaki savjet moj i karanja mojega ne htjeste primiti. Zato ću se i ja smijati vašoj nevolji. Rugaću ću se kad dođe čega se bojite. Kad kao pustoš dođe čega se bojite i pogibao vaša kao oluja kad dođe, kad navali na vas nevolja i muka, tada će me zvati, ali se neću odazvati. Rano će tražiti, ali me neće naći. Jer mrziše na znanje i straha gospodnjega ne izabraše. Ne pristaše na moj savjet i preziraše sva karanja moja. Zato će jesti plod od putova svojih i nasiti će se savjeta svojih. Jer će lude ubiti mir njihov i bezumne će pogubiti sreća njihova. Ali kome sluša, boravit će bezbrižno i bit će na miru ne bojeđi se zla.